Hvaljen Isus i Marija i dobra vam večer, dragi gledatelji Laudato televizije. Večerašnja emisija Izdvojeno govori o popularnosti svetog Antuna Padovanskog. Utorak je. Počinje tradicionalna pobožnost 13 utoraka u čast svetome Antunu. Kako je ta pobožnost zaživjela među nama Hrvatima? Zašto baš utorci i broj 13? Čini li sveti Antun i danas čudesne stvari? Kako spaja mladiće i djevojke i prati naše obitelji? U mjesecima kad mi možda ne možemo hodočastiti k njemu kao što smo navikli, sveti Antun dolazi k nama. Pogledajte večeras zanimljiva svjedočanstva i o brizi za potrebne, ali i o ljubavi. U studiju Laudato televizije čast mi je pozdraviti fra Vladimira Vidovića, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. A vi imate tri službe. Glavni urednik Veritasa, glasnika svetog Antuna Padovanskog, zatim duhovnik ansambla Kolbe i voditelj pučke kuhinje na Svetom Duhu. Tako. O sve te tri službe, odnosno vaše djelatnosti, govorit ćemo tijekom ove naše emisije, a pridružit će nam se, poštovani gledatelji, jedan mladi bračni par, Martin i Dominika Mihalić, kojima je sveti Antun izmolio blagoslov ljubavi. No, krenimo redom. Kao što rekoh, danas je taj prvi u nizu 13 utoraka u čast svetom Antunu Padovanskom, a ta pobožnost Hrvatima je osobito mila. Kako se ona uopće razvila? Dakle, evo, nekako broj 13 i sveti Ante idu uvijek zajedno. Naime, blagdan mu je 13. lipnja, a pobožnost 13 utoraka je prisutna u našem hrvatskom narodu. Evo, istražujući prošle godine kada sam pripremao Veritas ovu knjižicu pobožnost 13 utoraka, naišao sam na jedan vrlo zanimljiv podatak iz jednog starog molitvenika, između ostalih molitava i pobožnosti, a taj molitvenik je s početka 20. stoljeća, zabilježena je upravo i pobožnost 13 utoraka u čast svetog Antuna. I ona je prisutna, mogli bismo reći, od uvijek u hrvatskom narodu. Dakle, ta jedna zdrava kršćanska pobožnost prema svetom Antunu, velikom i moćnom zagovorniku kod dragoga Boga, je prisutna u našem narodu. A u ovom obliku novijega datuma intenzivnije se razvila prije sada 26 godina, kada su relikvije svetog Antuna, dakle zemni ostaci, dolazili prije 26 godina na Zagrebački sveti duh, upravo zahvaljujući u našoj provinciji, tada u župu svetog Antuna u mjesecu veljači bili su prisutni zemni ostaci svetog Antuna Padovanskog. I to je po prvi put na takav način zabilježeno u novijoj hrvatskoj povijesti. Znamo da se u Padovi čuva grob, odnosno da je tijelo svetog Antuna, i evo jedan relikvijar, vrlo lijepi moćnik, je pohodio Zagreb, pohodio je župu svetog Antuna i kao spomen na taj događaj, tadašnji župnik, sad već pokojni fra Maksimilijan Herceg, odlučio je zajedno sa fratrima na Zagrebačkom svetom duhu pozvati 13-oricu biskupa koji su propovijedali 13 utoraka u čast svetog Antuna. I mogli bismo reći da je to nekakav datum ili nekakav okvir kada je te 95. godine u ovom obliku ponovno zaživjela u hrvatskom narodu pobožnost 13 utoraka pred blagdan svetog Antuna. Ono što je zanimljivo istaknuti ili i reći da upravo u Padovi, mjestu gdje počiva tijelo svetog Antuna, ovakve pobožnosti nema. Oni imaju nešto drugo, imaju drugačije pobožnosti. To je više 13 dana pred blagdan svetog Antuna, tu je naglasak, ali 13 utoraka je, evo, hrvatska pobožnost svetom Antunu. Hrvatska, mislimo na Hrvatsku, ali i na Bosnu i Hercegovinu. S tim da postoji samo razlika. Mi ga ovdje zovemo Sveti Antun, Dalmacija Sveti Ante, a Bosna Sveti Anto. Tako je, da. Evo, to sad razlika ovoga u kraju, ali zna se na koga se mislim. Možete li, fra Vladimire, reći kao promotor pobožnosti svetom Antunu Padovanskom u čast, kako ispravno moliti te utorke? Jesu li to dani za posebnu krunicu, za pohod crkvi svetom Antunu ili možemo nekako kod kuće, pogotovo još dok su ove posebne mjere na snazi? Pa evo, jedan model ili postoje različiti modeli kako obaviti ovu pobožnost, kako izmoliti ovu pobožnost. U molitvenicima postoji upravo pobožnost 13 utoraka.
i sada ona se razlikuje opet od kraja do kraja. Ono što se opet nekako ustalilo ili uobičajilo među hrvatskim narodom je da taj dan vjernici, taj utorak, pohode crkvu. Župnu crkvu ili crkvu Svetog Antuna, ili ako ima u blizini nekako svetište, evo je kod nas i u Zagrebu, to na Svetom Duhu ili u Sesvetskim selima. Dakle, taj dan dolaze u crkvu Svetog Antuna i najčešće su pobožnosti organizirane prije svete mise u čast Svetog Antuna. Mi na Zagrebačkom Svetom Duhu molimo redovito krunicu Svetog Antuna, večernju čast Svetog Antuna i pobožnost pripadajućeg utorka koja dolazi. Tako da evo to je ono što se tiče same pobožnosti. Potom slijedi euharistijsko slavlje koje uvijek predslavi netko od gostujućih svećenika i sa prigodnom propovjedi toga utorka. I poslije svete mise se časti relikvijar, a za vrijeme čašćenja relikvijara koji se čuva u našoj crkvi imamo pjevane litanije u čast Svetog Antuna. Tako da evo to je nekako kod nas na Zagrebačkom Svetom Duhu, ali budući da su evo ove i mjere posebne, mnogi ljudi su prisiljeni ili primorani ostati kod kuće, tako da evo putem Hrvatskog katoličkog radija već drugu godinu za redom pobožnost će biti prenošena uživo sa Zagrebačkog Svetog Duha kako bi došla do one naše braće i sestara koji nisu u mogućnosti doći fizički u svoju crkvu, pa evo da duh Svetog Antuna i pripremu osjete i dožive na ovakav način preko medija. No oni koji nisu ni u toj mogućnosti opet mogu obaviti pobožnosti u vlastitim programima. Evo, postoji krunica Svetog Antuna sa 13 zaziva, postoji molitve sa pobožnosti 13 utoraka. Mi u Veritasu smo pripremili i knjižicu 13 utoraka upravo sa sabranim tim pobožnostima gdje se omogućava ljudima kako bi mogli evo pristupiti toj pobožnosti, jer ljudima je jako stalo do zagovora Svetog Antuna, do molitvi koje su upućene Svetom Antonu i na taj način evo se očituje blizina ona molitvena i molitveno zajedništvo kroz ovu pobožnost. I još također bih nadodao, kada govorimo o molitvi, a nekako usko povezana, to je pitanje i posta. Mnoga naša braća i sestre evo poste upravo u čast Svetog Antuna sa određenu nakanu, upravo ovih velikih, kako znaju ljudi reći, veliki utorci u čast Svetog Antuna. Kad govorimo o postu, molitvi i pokori, je li primjereno baš na taj utorak u nizu od tih 13 utoraka imati posni dan? Je. Kako ne? Dakle, to je ona, kažem opet, privatna pobožnost koju ljudi čine privatne zavjete iz različitih svojih pobuda, nakana i sigurno je prikladno nadopuniti molitvu postom. Vladimire, spomenuli ste krunicu Svetog Antuna. Naši, pogotovo stariji vjernici ili gdje je to tradicija u obitelji, već znaju kako to moliti, ali uvijek ima netko mlađi tko želi nešto novo naučiti i proširiti i znanje i uopće svoju pobožnost. Pa onda samo kratko, ako možete reći, kako ispravno, točno moliti krunicu Svetom Antunu? Pa potrebno je molitvenik za molitvu ovoga krunice Svetog Antuna, ali radi se o 13 zaziva. Ona je dakle drugačija nego možda što je krunica Blažene Djevice Marije, na koji smo naviknuti moliti, pa onda je molimo na pamet. Dakle, 13 zaziva koji govori o 13 čudesa ili 13 osobitih nakana Svetog Antuna, dakle, kratko opisano, i potom slijedi slava Otcu i nakon tih 13 zaziva se izmoli još Očenaš, Zdravo Mariju i slava Otcu sa pripadajućim molitvama i u tojim najkraćim crtama. Dakle, molitva, ono što je potrebno jest molitvenik, evo, u kojem se nalaze dobro opremljeni molitvenicima ili u ovoj knjižici pobožnost 13 utoraka naći će se krunica Svetog Antuna. I koje milosti obećava Sveti Antun i danas? Pa Sveti Antun je već za života prozvan čudotvorac i zaista nema ljudskoga djelovanja, ljudskoga života gdje Sveti Antun, ako mu se utekne u zagovor, ako mu se utekne u onu zagovornu molitvu, da je on neće uslišati. Ali kada govorimo o zdravoj kršćanskoj pobožnosti, onda uvijek volim naglasiti, pored te zagovorne molitve, ono što je još nekako važnije u svemu tome jest molitva nasljedovanja, odnosno gledati Svetog Antuna kao uzor čovječnosti, uzor svetosti
kojega i mi možemo ostvariti u našem životu. I zato je, čini mi se, u tome i tajna svetosti, tajna uspjeha, pod navodnim znacima uspjeha svetog Antuna, što se istaknuo pored tolikih Božjih drugih ugodnika, svetaca i svetica, nekako isplivati na prvo mjesto ili blizu prvog mjesta, evo ovisi od države do države, a u hrvatskom narodu siguran sam na prvo mjesto, jer ljudi upravo u njemu prepoznaju tu ljudskost, ljudsku dimenziju i svetost koju onda ostvaruje u svome životu. Kao redovnik, kao čovjek koji se potpuno posvetio Bogu, ali ima puno kreposti gdje ga mogu i u kojem ga mogu nasljedovati i vjernici, laici, i obiteljski ljudi, i mladi, i stariji, i različita zanimanja. I oni u svetom Antunu prvenstveno prepoznaju čovjeka koji se otvorio milosti Božjoj i ostvario svetost u svome životu. To znači da zapravo sveti Antun nema snagu sam od sebe, nego upravo zbog te povezanosti i s riječju Božjom koju je navještao, ali i s bliskosti s Isusom Kristom. Upravo tako. Pa tu jest tajna svetosti. Upravo u tome jest tajna svetosti da mi ne možemo samim svojim snagama ili silama ostvariti nekakvu svetost. U protivnom, da je tome tako, onda bi naša vjera bila neosobna, ne bi bila objavljena, odnosno u toj vjeri ne bi bilo mjesta za Isusa Krista. A ipak je On središte naših života. On je bio središte života svetog Antuna Padovanskoga i cjelokupni naš ljudski život se treba upravo biti usmjeren prema Isusu Kristu. I što smo bliže tome izvoru, to smo jači. To možemo se ostvariti u potpunosti kao ljudi i svetost ostvariti na koju smo pozvani po sakramentu krštenja. Često se divimo svetom Antunu zbog čuda koja je izmolio, koja je još za života mogao učiniti, ali možda više od toga trebali bismo se diviti Božjoj snazi koja se zapravo po vjeri očituje i kako se Bog i po našim svecima proslavlja. Sveti Ante voli dovesti ljude do Isusa, ne zadržati za sebe, zar ne? Upravo tako, da, upravo tako. Sveti Ante vodi upravo prema Isusu i poznata je ona izreka ili krilatica po Antunu k Isusu ili s Antunom do Isusa, koji nas zapravo i usmjerava. To je nekako ikonografski prikazan, upravo on drži dijete Isusa u svome naručju i na taj način nam i prikazuje nisam ja u središtu, nisam ja bitan, nego je bitan mali Bog koji ga držim u rukama, bitan je Isus Krist. I on je to posvjedočio cjelokupnim svojim životom. Mi bismo mogli sad ovdje analizirati određene momente u životu svetog Antuna koji su bili odlučujući, kojima se on uvijek prepuštao volji Božjoj. I to je bio to moment kada je odlučio sam on, na primjer, postati mučenik. Vidite sad to, on je odlučio postati mučenik. Ali Bog je okrenuo kroz oluju nekakvu koja mu se dogodila u životu da je umjesto u Maroku završio u Italiji i potpuno okreće drugi smjer njegovog života. On nije očajavao, on nije sad tu zaustavio svoj život i rekao ja se sad vraćam u Portugal, u Lisabon i silno razočara, nego je taj trenutak prepoznao kao trenutak Božjeg djelovanja i krenuo je potpuno otvoren, neopterećen, krenuo je tu avanturu s Bogom. Eto nam poruke za naš život. Koliko oluja imamo u svome životu, koliko imamo nepovoljnih trenutaka. Siguran sam, svako od gledatelja je doživio taj nekakav trenutak. Evo ja osobno i vi, siguran sam u svemu tome. I onda dolazi trenutak kako ćemo mi pristupiti tome. Hoćemo li se zaustaviti, hoćemo li očajavati, hoćemo li otići u nekakvo crnilo ili ćemo se izdignuti u toj tragediji, prepoznati i Božju volju i početi graditi nekad i od početka. Neće biti lagano, nije to niko rekao, ali s Bogom je sve moguće i to zapravo sveti Anton pokazuje cjelokupnim svojim životom. S Bogom je sve moguće ostvariti svaki trenutak našega života. I to ljudi prepoznaju, to su prepoznali njegovi suvremenici koji su živjeli u tom dalekom 13. stoljeću. Ili drugi moment u životu svetog Antuna, on se nikada nije žalio na trenutak u kojem je živio. Ili 13. stoljeće bilo bolje od 21. stoljeća. Povjesničari koji proučavaju će reći sigurno određene parametre povijesne koje će upotrijebiti reći ma nimalo, to je vrijeme bilo tako. Nigdje nije zapisano u nekom govoru svetog Antuna ili propovjedi koje su nam sačuvane da se on žalio na to vrijeme, nego je to vrijeme shvaćao kao Božji dar. I na tom i u tome vremenu je djelovao, u tome vremenu je ostvario svoj život, u tome vremenu je dao svoje snage kome? Opet prema ljudima koji su bili upućeni prema njemu, ali ne zadržavajući ih uza se,
nego uvijek usmjeravajući prema Isusu Hristu. I zato je i naše vrijeme, vrijeme čuda po zagovoru Svetog Antona. Tako. Mi ćemo nešto od toga i pokazati tijekom emisije. Još samo kratko, prije nego što napravimo jednu glazbenu stanku kojom ćemo počastiti ovog sveca svega svijeta, utorak i 13. Mnogi zapinju u tumačenju kako objasniti taj broj 13 i onda zašto utorak. Samo kratko, epizoda iz Svećeva života. Da, dakle, to radi se o posljednjoj jednoj ovozemaljskoj epizodi života Svetog Antona. On je preminuo sa 12. na 13. lipnja, to je bio utorak, te 1231. godine, i upravo u taj spomen, dakle utorak na dan kada je on i preminuo i 13. lipanj koji je bio, u ti utorci spominju i govore se upravo o svecu svega svijeta. A opet kada su seljeni posmrtni ostaci, on je bio pokopan u maloj crkvi u baziliku danas, opet je bio utorak. Tako da evo nekako utorak se u životu Svetog Antona od kraja zapravo njegovog života vezao, i to je ostalo u kršćanskom narodu, u kršćanskom puku, i prenijelo se do današnjih dana. Tako da evo, dakle, utorak je bio dan njegove smrti, 13. lipnja je također dan njegove smrti ili rođenja za nebo, i to je ostalo u svijesti ljudi, i zato mi slavimo i častimo Svetog Antona upravo na taj dan. I mi ćemo ga sada, poštovani gledatelji, počastiti pjesmom Noneta Franjevaca Konventualaca. Zdravo sveće svega svijeta, svi čore i spadove, zdravo sveće, zdravo anđeo, smo pjesmom počastili Svetog Antuna Padovanskog, dragi naši gledatelji, u emisiji koja je njemu posvećena. Naime, ovoga utorka počinje pobožnost 13 utoraka na čast Svetome Antonu, pa se je Laudato televizija svrstala u niz onih koji mole zagovor Svetoga Antuna. Spomenula sam u uvodu emisije da je on čudotvorac i kada je u pitanju zaštita ljudske ljubavi, kada je u pitanju izmoliti oprost, ozdraviti, pronaći nekoga, ne samo ključeve. Međutim, on je i čudotvorac u vidu kršćanske ljubavi, kako nekoga nahraniti. Fra Vladimire, predstavila sam vas sa tri osnove. Glavnog urednika Veritasa, ali i voditelja pučke kuhinje na Svetom Duhu u Zagrebu. Upravo tu, gdje treba svaki dan nahraniti sve više ljudi koji kucaju na vaša vrata, imate prilike iskusiti je li vam Sveti Antun saveznik. Je, odmah ću reći kratko i jasno, bez zadrške. Evo, sve te nekakve neke službe koje ste nabrojali, one jesu darovane meni, evo, i povjerene mi zapravo u svemu ovome. One se odvijaju zapravo u jednoj kući ili jednome domu koji upravo nosi naziv Dom Svetog Antona Padovanskoga. A sa svecem svega svijeta je uvijek dinamično i pod njegovom zaštitom, evo, od svojih, recimo, početaka redovništva sam u bliskoj nekakvoj povezanosti. Osjećam zaista iskreno Svetog Antuna kao svoga prijatelja. Koliko god to možda čudno možda zvučalo, ali blizak mi je, vrlo drag svetac, i rado mu se osobno molim i rado se utječem zaštiti i njegovom zagovoru.
A kada govorimo evo o službama i kada ste spomenuli pučku kuhinju, ona jest također pod zaštitom Svetog Antona Padovanskoga. Ona jest i proistekla i zahvaljujući upravo Caritasu Svetog Antona i djeluje i dan danas. Ona je na području župe Svetog Antona i brine i skrbi se punih 26 godina za onu našu braću i sestre koja nemaju ono osnovno, to je komad kruha, koje nemaju danas topli obrok i na taj način evo pomoću i dobročinitelja i donatora i dobrih ljudi osigurava taj jedan topli obrok, a u posljednje vrijeme je takvih nažalost sve više. Vladimir, jeste li kada bili u situaciji da na kraju dana sjednete i pitate se, Bože, što ćemo sutra dati ljudima, kako ćemo riješiti podjelu hrane? Pogotovo na snazi su nove mjere. Sve više ljudi, a mi nemamo svojih snaga. Dakle, evo, vraćam se sada u mislima prije godinu dana otprilike, kada su stupile ove najrigoroznije mjere. Prvi put potpuno zatvaranje ili lockdown ili kako god već hoćete nazvati to razdoblje kada je život stao, kako u Hrvatskoj, tako i u ostatku svijeta. I tada sam više puta se zamislio ovo što ste vi rekli, gledajući ovoga, sve te ljude koji su došli, što će biti sutra. Pučka kuhinja ne funkcionira na način da mi imamo pripremu obroka od danas, to jest namirnica ili nekakvu logistiku što bi rekli, od danas do sutra, nego ipak postoji nekakvo planiranje barem za 3 mjeseca unaprijed. Tako što se tiče namirnica, nisam se tu bojao, evo to iskreno ću reći, tih namirnica i potrepština imamo dovoljno za nekakav period, da ništa sad ne radi u ovom trenutku, siguran sam da će biti. Ali ono čega sam se bojao sam se kako će to sve skupa izgledati. Ti ljudi su često i nezaštićeni. Ti ljudi su često, dakle oni su vani na ulici, dio njih, ne svi, naših korisnika. Bilo je potrebno provesti te mjere, epidemiološke, nužne mjere, od dezinfekcije ruku, od pranja ruku. Dakle, sve to trebalo nekako implementirati u djelovanje pučke kuhinje. I toga sam se nekako najviše bojao, kako će to sve skupa izgledati. Što ako se ta zaraza proširi među korisnicima? Što ako ona dođe u kuhinju? Tu su bila pitanja na koja nisam imao odgovor u tome trenutku. I onda smo to išli iz dana u dan. Sjećam se, evo tu bih zaista javno izrazio i zahvalu djelatnicima pučke kuhinje. Mi smo imali sastanak kada je prije lockdowna i radi se dakle o osobama koje su, dvije osobe su i starije, to je naš skladištar i vozač, i dvije su obiteljske gospođe, žene Željka i Marija, naše kuharice, koje i same imaju određene, ajmo reći, predispozicije. Sam rekao, situacija je takva. Fravilček, koji je zaista u pučkoj kuhinji kao i ja isto, mi ćemo ovdje ostati. Vi ako smatrate da vas je strah ili bilo što drugo, evo, uzmite si neplaćeno godišnji, što već nekako da se maknete. I tada su rekli, ne, mi ostajemo ovdje, zajedno brinemo, skrbimo, kuhamo, pripremamo način. Volontere smo morali tada maknuti, takva su bila pravila. Tako da evo nas, 4 njih i Fravilček i ja smo iznijeli dobrih 50 dana tog intenzivnog prvog lockdowna. To je bila i suradnja sa Dobrim domom iz grada Zagreba i svaki dan tu smo i nedjelje radili. I to je jednostavno kao da je strah nestao nekako. Prepustili smo se tu dragom Bogu, zaštiti Svetog Antona. Više puta sam rekao, mi ovo ne radimo radi sebe. Mi ovo ne radimo ovoga da bi se, ne znam, reklamirali ili bilo što drugo. Mi smo tu radi drugoga, radi bližnjih koji su u nevolji, kojima smo evo pozvani pomoći. I zaista iz dana u dan nekako je ta snaga rasla. Onda su se tu pojavljivali različiti donatori, pa smo to, ne znam, dobivali i maske i dodatne dezinficijense za naše korisnike kako bismo njima mogli pružiti zaštitu. I počele su stizati veće donacije, jer kažem, nama je počela i veća potreba. Tako da evo, Bog je ponovno učinio čudo po Zagoru Svetog Antuna. Ja sam to doživio, ja sam to vidio, ja sam to osjetio. Iskustveno, zaista u djelovanju pučke kuhinje do danas nije zabilježen slučaj niti jedne zaraze upravo u pučkoj kuhinji. Kako u onome djelatnom dijelu, dakle onom načinu pripreme, tako i niti među našim korisnicima. Zar nije to čudo? Ljudi koji su ne baš naviknuti na određene higijenske navike, koji nemaju to usađeno u sebi, da nije taj virus uspio preći između i da se nije nešto strašno dogodilo, odnosno dramatično, mi smo zaista, dragom Bogu, zahvalni na tome.
Ja vjerujem da ste zahvalni i za to što nikad niste ostali bez ruku koje su spremne pomoći u podjeli hrane, jer zapravo na Svetom Duhu neprestano su prisutni volonteri kad je to moguće. Tako je, da. Pa evo, znači samo u tom strogom smislu, taj prvi lockdown, vraćam se, kažem, evo, ponovno godinu dana unazad, negdje, znači, od sredine, od Svetog Josipa prošle godine, pa ne znam, 50-ak dana, otprilike, tu smo morali napraviti tu jednu pauzu što se tiče volontera i to mi je bila jedna od najtežih odluka, jer zaista su volonteri, više puta to volimo reći, srce i duša naše pučke kuhinje, jer se evo tu nekako iskazuje briga, blizina, pažnja osobama koje ti nisu nitko i ništa onome krvnom srodstvu, nego nepoznate. A opet naša braća i sestre, i u njima je prisutna živa slika dragoga Boga i pomaže se na taj način. I nema osobe koja ne može ostati ravnodušna kada doživi jedan dan volontiranja u pučkoj kuhinji. I poželi ponovno doći i vratiti se. I sva ta jedna dinamika rada sa volonterima je zapravo jako dobra, jako lijepa. I onda smo bili silno žalosni kada smo morali maknuti volontere zbog evo, tih mjera koje su bile, ali smo ih, hvala Bogu, vrlo brzo vratili. Malo jesmo morali modificirati svoj način rada. Ne možemo dijeliti hranu u našim blagovonicama, nema onoga kontakta, razgovora kako smo naviknuli naše korisnike. Dijelimo je vani, u dvorištu. Ali opet, tu se može ostvariti onaj minimalni ljudski kontakt, tu se ipak može ostvariti ona minimalna ljudskost ovoga u svemu tome da i naši korisnici osjete da su prihvaćeni, voljeni, da su evo tu, da su prisutni i da smo mi jedni za druge zapravo ovoga usmjereni jedni prema drugima. Rekao smo da broj korisnika raste, evo od nekakvih početnih 300-tinjak obroka kada je kuhinja krenula od 95. pa nadalje, sada ste na više od 400. Tako je, da. Pa taj vam je broj evo tijekom godina ovoga, cijelo vrijeme varira. On je tih 90-ih godina, sredinom dakle 90-ih, išao on i do 600 i 700 obroka. Ali dobro, to je drugo vrijeme, to je ono poratno vrijeme. Onda se on nekako spustio, pa je zadnje 3 godine bio na cca, na otprilike, znači 300-tinjak obroka koji su bili ovoga, koje smo mi pripremali. Onda epidemija, onda potres, onda je to bilo nešto mali pad, broj ljudi nisu mogli dolaziti. I evo od ljeta, znači 2020. pa do danas, mi smo zabilježimo dakle jednu konstantu da smo mi popeli se na gornju granicu. Znači nismo više na 300-tinjak, nego smo na 400-tinjak obroka i tu konstantno držimo do dana današnjega. Tako da evo, situacija je takva. Razlozi su brojni, primjećujemo da se i profil korisnika nešto promijenio, ovoga, to su novi koji su došli. Situacija je takva, ljudi su ostali bez posla i onda su primorani doći i zamoliti evo, i pristupiti pučkoj kuhinji. U tijeku je jedna korizmena akcija, vaši korizmeni pereci, naime kao vodstvo pučke kuhinje, vi, fra Vladimire, sa svojim suradnicima domišljate se osmisliti nešto za advent, pa je tu bila zimnica u jesenskom vremenu kad su se ubirali plodovi, pripremili ste evo nešto za tada, sada imamo korizmene perece. Kako prikupljate novac od takvih stvari i kako ga koristite? Pa evo, dakle, naša pučka kuhinja zaista funkcionira na bazi dobročinitelja. Jedan od većih donatora koje uvijek spominjem i to s ponosom spominjem na kraju krajeva je grad Zagreb. Od samih početaka, dakle, gradske strukture, gradsko poglavarstvo imalo je sluha za djelovanje pučke kuhinje. Jer to su na kraju krajeva građani grada Zagreba. Ja bih tu posebno i zahvalio i istaknuo sadašnjem uredu gospođi Romani Galić, koja zaista, evo, ja sam 3 godine ravnatelj toga doma i vodim pučku kuhinju, besprijekorna suradnja. To je jedan dio. I oni su značajan partner i dobročinitelj naše pučke kuhinje. Drugi dio jesu privatne donacije, koje mogu biti u 2 smjera. To su one novčane, financijske, a druga ili u naturi, u hrani. Jednako su nam vrijedne. Jer mi namirnice koje dobijemo možemo i iskoristimo ih za pripremu toplog obroka, a s druge strane novčana sredstva koje dobijemo, koje ljudi doniraju, koristimo za kupovinu onih namirnica koje nam nedostaju. Ovdje bi evo jedan detalj možda istaknuo, a on je zanimljiv možda gledateljima, meni je bio otkriće, premda dolazim iz višebrojne obitelji, živim u 15 godina u samostanu, pa sam naviknut na povećano kuhanje ovoga, a nije mi mrsko ni pojesti nešto ovoga više, ovoga što se vidi. E sada kada se dođe u pučku kuhinju, teško je predočiti brojku od 400 obroka.
A to vam u praksi znači da mi vam pripremamo, na primjer, da nam sad treba za 400 obroka, odnosno graha, kada bi se pripremio, 50 kg graha u zrnu. To je vreća velika. Da nama treba, ne znam, 50 kg mljevenog mesa za, ne znam, jelo koje, za bolognese ili ne znam, nešto tog tipa. To su velike količine koje obični građani, obični ljudi koji svojim domaćinstvima možda niti na godišnjoj razini ne potroše. Ili, ne znam, 250 kg piletine kada pripremamo pileći obrok. Znači, to su ogromni kotlovi veliki i zato smo skupljali, imali isto akcije. Dakle, to su velike, zaista velike količine koje se potom dijele našim korisnicima. I onda je teško razumjeti da za jedan obrok nama, ne znam, treba 10 kutija nečega ili 5 kutija velikih ili sve skupa kada govorimo o tim namirnicama i onda nam zato su nam potrebna sredstva. Jer kupujemo dakle vrlo konkretne namirnice. Ako nam meso treba, onda moramo kupiti meso. Ako nam treba tjestenina, kupujemo tjesteninu, ali na veliko. Zato što nam puno toga treba. Dakle, ne možemo jednu vrećicu tjestenine staviti za 400 osoba. Nama treba, ne znam, 100 kila tjestenine. Razumijemo sada te mjere i potpuno nam je jasno kako se koriste sredstva i svaka akcija koju vi organizirate. No osim što se Svetog Antuna ovdje sada nekako gleda i kao saveznika u kršćanskoj ljubavi, vi, s obzirom da ste urednik Veritasa koji ima i knjige, ali i druge sadržaje u popularizaciji Svetog Antuna, sada možete samo kratko reći vijest koja nas je također nedavno obradovala, a to je da je album sa pjesmama iz mjuzikla Svetac svega svijeta nominiran za diskografsku nagradu Porin. To je također još jedan vid popularizacije slavljenja, odnosno štovanja Svetog Antuna. Ako su volonteri Srce i duša pučke kuhinje, a jesu, onda je ansambl Kolbe Srca i duša cjelokupnog doma Svetog Antuna i naše provincije. Jer evo, s ponosom zaista ovaj mjuzikl koji smo napravili 2018. godine, a izveli smo ga na brojnim mjestima, brojna gostovanja, skoro 50-ak izvedbi, ove godine je nominiran za prestižnu nagradu Porin. Jer naime, snimili smo album koji je zajedno izdao Veritas i Croatia Records i sve pjesme s toga albuma plus još nekakvi dodaci. Evo, struka je prepoznala i nominirala za prestižnu diskografsku nagradu Porin. Mi smo, mogu samo reći, zaista jako počašćeni time. Ugodno iznenađeni, nismo to očekivali i to nije ona fraza, nego istinu nismo očekivali. Jer evo, netko je prepoznao struke vrijednost rada ansambla Kolbe i volonterski, jer svi su to volonteri koji su uključeni. A u središnju je opet Sveti Anton, Sveta svega svijeta, pa to nekako jako lijepo izgleda da je nominiran album sa pjesmama iz mjuzikla Sveta svega svijeta. Mi ćemo sada pogledati spot za naslovnu pjesmu sa ovog albuma, a onda ćemo nastaviti emisiju sa prekrasnim pričama o ljubavi koje baš idu po zagovoru Svetoga Antuna, a vezane su za ansambl Kolbe.
Evo, dragi gledatelji, ovaj video spot i pjesmu koju ste vidjeli i čuli vežemo uz ovaj album koji je nominiran za diskografsku nagradu Porin, vezan je uz ansambl Kolbe. Fra Vladimire, vraćamo se vama sada i kao duhovniku ansambla Kolbe. Koliko god smo nekako teško dočekali vijest da nema uprizorenja mjuzikala, ipak ansambl radi, moli, ali i uživa plodove zagovorne molitve Svetog Antuna. Što Sveti Antun sada čini u članovima ansambla Kolbe? Jako lijepe priče. Jako lijepe priče. Ja bih podijelio ovo jednu anegdotu baš upravo sa ansamblom Kolbe prilikom našeg gostovanja prvoga u Njemačku. Tada smo imali još jedan par u ansamblu. Onda sam se ovako malo našalio, pozdravljavši na početku puta članove ansambla, rekao ja sam preuzeo ansambl Kolbe, a kako je krenulo sljedećem duhovniku, ostavit ću obiteljsku zajednicu Kolbe. Onda su oni svi pali, smijali su se jako, ali evo nekako na tome smo tragu i prema tome idemo. 4-5 parova su nekako sklopili ili su pred sklapanjem sakramenta ženidbe. Neki od njih čekaju djecu. Tako da evo, sve to nekako po zagovoru Svetog Antuna. Pola godine pripreme, zatim 2 godine izvedbi su učinile svoje, mladi ljudi se zbliže, zdrava je okolina, povezani su oko ispravne stvari, oko plemenite stvari, dali su svoj trud, svoje vrijeme, svoje talente, drago me Bogu, a Bog im nije ostao na to ravnodušan, nego im je obilato uzvratio kroz ljubav, kroz simpatiju, pa na kraju krajeva i kroz sakrament, sveti sakrament braka. Neke od njih sam i vjenčao, neke sam bio svjedok zajedno sa svojom drugom subraćom, a sve njih zapravo pratim molitvom. Zato ćemo mi u nastavku govoriti o tome kako Sveti Antun traži parove, kako spaja mladiće i djevojke. I u ansamblu Kolbe ima prekrasnih svjedočanstava o tome, ali i među onima koji rado hodočaste Svetom Antunu, pa i u Padovu. Čeka nas sada u nastavku emisije Izdvojeno, poštovani gledatelji, jedan bračni par, mladi Martin i Dominika Mihalić, čiju je ljubav, evo, izmolio i zagovorio Sveti Antun. Pozdravljamo vas, dragi naši supružnici. Hvaljen Isus i Marija. Nijeke. Možete li s gledateljima Laudato televizije povezati taj trenutak? Kako ste se vi zapravo prepoznali da ste jedno za drugo i kako je Sveti Antun povezan s time? Pa evo, ja bih pozdravio se vas i gledatelja Laudato televizije. Evo, kratko bih obitelj, ovo je moja supruga Dominika, ima 24 godine i rodom je iz Zagreba sa Svetog Duha, a ja sam Martin i imam 25 godina i isto sam, to jest rodom sam iz okolice Zaprešića, te evo, ona sad radi i studira sestrinstvo na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, a ja sam završio FER i trenutno radim u struci. A evo, ona može reći malo više onda kako smo se mi upoznali i kak je naša priča krenula. Pa naša priča se praktički odvijala na Svetom Duhu pod okriljem Svetog Antuna Padovanskog. Tamo smo se upoznali prilikom pripreme muzika o Svetu svega svijeta, Svetom Antunu. Nakon tog upoznavanja imali smo jednu period od 2,5 godine veze i zaručništva, pa smo se vjenčali u crkvi na Svetom Duhu, isto kod Svetog Antuna Padovanskog. I hvala Bogu, imali smo i lijepo vjenčanje i slavlje posle toga. Zaobišli smo sve ove mjere. I evo, danas je točno 5 mjeseci od vjenčanja, od kako smo stupili u brak i uživamo sve njegove plodove, a uskoro iščekujemo i prinovu obitelj. Možemo zaista zahvaliti Svetom Antunu što vas prati. A jeste li se i kada u svom životu molili uopće Svetome Antunu da vam pomogne naći jedno drugo? Pa evo, ja bih tu počela, pošto sam sa Svetom Duha, od uvijek sam bila okružena, znači u crkvi gdje sam i krštena i išla jako često na svete mise, pobožnosti prema Svetom Antunu, ali iskreno nisam nekako shvaćala što ljudi pridaju toliko važnost Svetom Antunu, jer ju ja nisam osobno iskusila. I onda sam se oko tog svog, recimo, tog problema požalila našem zajedničkom prijatelju svećeniku, Josipu Petroviću, koji nas je kasnije vjenčao. Znači, baš na Antunovo 2017. godine sam mu rekla kako ne razumijem što su sad svi ti ljudi nahrlili na Sveti Duh, tolike mise, gužve od 6 ujutro, zatvorene ceste. Nije mi bilo jasno.
I on je to na neki način iskoristio u svojoj propovjedi taj dan, te je rekao kako zna nekolicinu ljudi koji su tu eto iz nekog običaja i zapravo nisu još iskusili pravu moć zagovora Svetog Antuna. Ja sam se tu pronašla jer je on na neki način izazvao sve nas, vjerujem da je bilo još takvih ljudi, izazvao je nas koji nismo osjetili njegov zagovor, da mu se preporučimo u nekoj svojoj nakani i da ga zamolimo za zagovor. Tako sam mu ja u tom trenutku na toj svetoj misiji predala svoj životni poziv, jer sam bila u nekim nedoumicama, pa sam ga zamolila da ili da mi pronađe muža, ili da mi pronađe neku zajednicu kojoj bi se priključila. I evo, kao što se vidi, Sveti Anton mi je pronašao muža. A sada što muž ima reći na tu temu? Evo, ja sam se prije dolaska vam samo, nisam baš ono, imao neki odnos sa svecima i sa Svetim Antunom. Imao sam doma njegov kipić u sobi, ali nisam nikad tom pridao neku važnost. A tijekom upoznavanja života Svetog Antona kroz pripremu tog mjuzikla i ono spoznanja njegove osobe, koliko on zapravo bio sve, i to je, vjerujem da imao veliki utjecaj na mene i na moje kasnije obraćanje, jer ja sam zapravo u ansamblu doživio neko pravo obraćanje, to jest na pravi način, počeo živjeti sakramentalno i eto, nakon što smo Dominika i ja prohodali, naš cijeli zajednički odnos kasnije je imao uvijek notu zagovora Svetog Antuna. Svakodnevno smo išli na misu, na Sveti Duh i često ono povečanstvo i utorcima pobožnosti Svetom Antunu. Je li vas ikada životni put odveo u Padovu do samoga sveca? Je. Bili smo zajedno na jednom povečašću i kasnije zajedno i sa ansamblom. Znači dva puta za... A planiramo još i ići u budućnosti, ali čekamo sad da se otvore granice i to sve da krene. I mi planiramo i čekamo zajedno s vama, evo, samo toliko da znate. Ali dobro, kada se beba rodi, pa možemo i s bebom vašom, je li tako? Evo, za kraj, što biste preporučili onima koji su u istoj vašoj situaciji? Mnogi, naime, kažu, možda i mlađa generacija, gužva je kod Svetog Antuna, kad ćemo doći na red da nas usliša, ili on je svetac svega svijeta, ali možda nije moj jer ne rješava moje probleme. Kako pristupiti uopće toj pobožnosti da ona bude jedan zdravi odnos i sa svecem, ali i sa gospodinom Isusom kojemu taj svetac služi? Pa evo, iz mog osobnog primjera se vidi da sam ja bila ta osoba koja nisam na neki način osobno ga doživjela. I mislim da je zapravo tu kao temelj i baza ono, naš odnos s Bogom na prvom mjestu. A onda tu svetac dolazi kao neki prijatelj na nebu koji nam može uvijek neki način usmjeriti sve naše korake još bolje prema Bogu i da se ne gubimo na tom putu. Ali evo, kao što sam ga ja izazvala, nije mi niko to umjesto mene mogu učiniti. Ja sam morala jednostavno se odlučiti napraviti taj korak i hvala našim svećenicima i svima koji šire pobožnost, koji su nam na neki način dali priliku i poticaj da mu se utječemo. I mislim da evo, oni koji su iskusili njegov zagovor, da stvarno im se više ne mora ni jedna riječ reći o tome zašto mu se treba utjecati, a onima koji nisu, ja ih evo potičem osobno ako uspijem nikoga, da mu se uteknu s nekom svojom nakanom, nebitno koliko velikom ili malom, ali kad iskuse njegov zagovor i moć kod Boga, onda će mu se rado utjecati u budućnosti. I vi ste potvrda. Da, slušamo, Martine. Ja bih samo nadodao da ono, Sveti Antun je zapravo zagovornik u mnogim potrebama, ali u narodu se to često banalizira kao da je on zapravo svetac samo za izgubljene stvari. No ja to volim gledati ovak iz neke druge perspektive. Te ono, mislim da Sveti Antun zapravo Boga moli za nas da nam Bog providi nešto što nam je potrebno u točno određenom trenutku života. Da li je to sad izgubljena vjera, izgubljeni smisao života, izgubljeni predmet ili čak možda neki još nepronađeni životni partner ili životni poziv. Tako da, eto, ja bih isto s te strane preporučio da se ljudi ne libe Svetog Antuna zazvati za veće stvari, za ono i za zdravlje i za bilo koji veći zagovor koji je ono potreban vjernicima u datom trenutku.
Dragi naši supružnici Mihalići, vi ste potvrda da su Svetom Antunu drage duše, a ne samo stvari koje nam nalazi, kako to običavamo reći. Naći dušu i dovesti je Isusu, spojiti ovako lijepe duše kao što su vaše, to je poslanje Svetog Antuna i danas. Hvala vam od srca, draga Dominika i dragi Martine, za izravno uključenje u emisiju Izdvojeno i za ovo svjedočanstvo. Hvala vama. Neka vas i vašu mladu obitelj prati zagovor Svetoga Antuna. Fra Vladimire, vraćamo se i zaokružujemo sada s ovim lijepim svjedočanstvom supružnika Mihalić. Veritas objavljuje takve stvari. Veritas čeka spreman kada će ponovno hodočasnike moći voditi u Padovu. Ali dok još čekamo taj trenutak, bavi se izdavačkom djelatnošću. Pa evo, pomalo da. I meni je bilo ovo drago i lijepo vidjeti Mihaliće. Dominiku i Martina, i evo i sam sam evocirao neke uspomene. Naime, još uvijek su oni aktivni članovi našeg ansambla, a evo godinu dana je prošlo od posljednje izvedbe, godinu dana je prošlo od posljednjega hodočašća, još se nažalost ne nazire niti jedno niti drugo, ali ne stojimo prekriženih ruku, evo snimljeni album po pitanju ovoga pjesama. Dok čekamo hodočašća, onda ćemo slušati snimamo albume, ovaj album. Tiskamo knjige, pjevamo i snimamo. Mi smo snimili i filmsku verziju, filmsku DVD, dakle verziju mjuzikla. On još čeka montažu i on će biti objavljen kad završimo zapravo cjelokupnu priču. To će biti nekako točka na i za uspomenu ovoga svima nama. A što se tiče evo, Veritasa, također čekamo ovoga mogućnost hodočašćenja u Padovu. Jako je puno upita. Evo i meni osobno nedostaje ovoga, a siguran sam i vama. Sigurno. Ovoga nedostaje to drago jednodnevno hodočašće u Padovu na koje smo naviknuti u organizaciji Veritasa. A do tada strpljivo Boga moliti po zagovoru Svetog Antuna. Imamo ovu knjižicu Pobožnost 13 utoraka ili neki od molitvenika u kojoj je sadržana upravo ova pobožnost i zaista tražiti evo zagovor Svetog Antuna na daljinu dok ne iskusimo opet njegovu blizinu, a onu duhovnu blizinu možemo iskusiti evo kroz zdravu kršćansku pobožnost upravo upućenu Svetom Antunu Padovanskom. S obzirom da je danas taj prvi u nizu 13 utoraka, evo mi smo vama, poštovani gledatelji, u emisiji Izdvojeno predstavili ovu pobožnost 13 utoraka u čast Svetome Antunu. Ako ste novi u ovoj pobožnosti ili želite znati kako je ispravno moliti i što moliti svaki od utoraka u nizu, preporučujemo ovu knjižicu. Potražite i na internetskim stranicama Veritasa i zapravo gdje drugdje nego na Zagrebačkom Svetom Duhu, gdje se unatoč pandemiji i svim ograničenjima i danas događaju čuda po zagovoru Svetog Antuna Padovanskog. Fra Vladimire, hvala vam što ste nam to svjedočili u večerašnjoj emisiji. Hvala vama i lijep pozdrav svim dragim gledateljima. Dragi gledatelji, a do samoga kraja emisije ostaje još vidjeti što je obilježilo današnji utorak. Kardinal Vinko Puljić primio je u prostorijama nadbiskupske rezidencije u Sarajevu zamjenika ministra obrane Bosne i Hercegovine Miju Krešića. Zamjenik Krešić informirao je kardinala Puljića o aktivnostima u Ministarstvu obrane i oružanim snagama. Naglašen je značaj uspostavne vojnih kapelanija na području Bosne i Hercegovine, kao i duhovni značaj prisustva vojnog biskupa i vojnih kapelana među pripadnicima hrvatskog naroda. Kardinal Puljić je dao podršku zamjeniku Krešiću i generalima da ustaju na svom životnom i profesionalnom putu na dobrobit naroda i države Bosne i Hercegovine. U župi Svetog Spasa na splitskim Mejašima korizmeni ponedjeljci bogatiji su za jednu večernju aktivnost. Mladi svećenik Don Josip Pulić organizirao je ciklus predavanja imena od vjernika do nevjernika, koji je podijeljen u 6 lekcija. Već samo ime govori o čemu je riječ. Došao sam na ideju kad sam bio 5 godina bogoslovije, 5 godina fakulteta i sam sam došao neke sumnje, ljudi su me pitali što ovo, imali Boga, imali dokaza, je li su uskrsnuli i tako dalje. I onda sam počeo istraživati, došao sam do nekakvog ciklusa predavanja kroz 6 predavanja zapravo dođemo do toga malo pomalo, jel? Od ateizma do teizma, to jest do toga Bog postoji, pa koji je Bog, pravi Bog, pa onda dođemo do Isusa Krista jer Isusu Kristu se Bog objavio. Po tome se zapravo razlikuje naš
naša vjera, da sve religije, filozofije traže Boga, rezultat su traženja čovjekovog traženja Boga, a ovdje je kršćanstvo rezultat Božjeg traženja čovjeka. Ovog je ponedjeljka na redu bila četvrta tema, imena Isus je povijesna osoba, biblijski i nebiblijski dokazi. Reakcije na predavanja su odlične i u publici možemo vidjeti ljude svih generacija kojima nije problem izdvojiti sat i pol svog vremena za poslušati Don Josipa. Kateheze su odlične, poučne, Don Mrvica i Don Hrvoje su zaista jedno veliko osvježenje u ovoj župi i nadam se da će se ovi projekti i dalje nastaviti zato što su stvarno odlični. Zanimljivo, ima zanimljivih tema. Ovo, ja sam malo starija generacija, ovo moje vrijeme nije bilo ovako za mlade, ovako vjeronauk, pa eto, da iskoristi nešto što u mladosti nisam. I večeras će ovdje biti ateisti znan za nekih prijatelja koji će ih dovesti, koji dovode. I zanimljivo je držati predavanje, Bog postoji dokazi, a ti gledaš ateista u oči i o tome progovaraš. Svi su dobrodošli na ova predavanja i ukoliko nemate ideju kako obogatiti vaš duhovni korizmeni život ili ne znate kako ugodno i korisno popuniti ponedjeljak večer, svratite u crkvu na Mejašima. Ciklus predavanja traje još 2 tjedna. Udruga Hrvatska za život izvijestila je kako će uskoro u Slavoniji otvoriti 2 centra za život, jedan u Vinkovcima, a drugi u Vukovaru. Tako će u Hrvatskoj, u Zagreb, Split i Zadar, imati ukupno 5 centara za život. Centri za život su uredi Udruge Hrvatska za život i inicijative 40 dana za život, te savjetovališta za trudnice i obitelji u suradnji sa stručnjacima, psiholozima, ginekolozima, svećenicima, odvjetnicima i socijalnim radnicima. Ovim pregledom dana završavamo naš večerašnji susret, poštovani gledatelji. Sutra je s vama kolega Darko Pavičić, a ja želim svima vama koji ste bili večeras s nama da vas prati zagovor Svetog Antuna Padovanskog. Doviđenja.